Poštovani gledatelji Sportske televizije, dobar vam dan i dobrodošli u Zagreb, dobrodošli na bazene mladoste. Javljamo se s komentatorske pozicije par minuta uoči početka druge utakmice u sklopu finalne serije. Nakon koje ćemo, pa postoje dvije opcije u kojima možemo krenuti ili po prvi puta okrenuti vaterpolistice Jadrana kao osvajačice prvenstva ili pak idemo mislima kao onoj trećoj utakmici ukoliko vaterpolistice Žavka mladosti slave na svom bazenu pred svojom publikom. Ima tu dobar dio cura kako one današnje domaće, tako i gostujuće momčadi koje su na tribinama. Puno poznatih lica uz rub bazena stiglo ovdje podržati, prije svega jasno mladostašice koje su u naumu da izbore tu treću utakmicu, da se još jednu godinu za redom okrene kao osvajačice prvenstva. 7 godina uzastopce im to polazi za rukom, tako da možete zamisliti koliko taj niz traje. Onaj posljednji klub koji je svrgnuo mladostašice strona bila je Suzuki Bura i to 2016. godine. Ali da fokus vratimo u sadašnjost, idemo vidjeti ima li noviteta u sastavu kojeg vodi Nataša Šerkinić, Medvešek, Bađim, Alfirević, Rogulj, Rožić, kapetanica momčadi Skelin, Medić, Glas, Bukić, Brnetić, Crnički, Lulić, Prketić i Stipanov. To su sve redom igračice koje ima na raspolaganju i tu možete uočiti dva nova imena i prezimena, Petra Bukić i Aurora Stipanov, su dvije igračice koje su danas pojačanja u odnosu na tu prvu finalnu utakmicu koja se igrala na poljudu. Nataša Šerkinić uz Marka Čurića kao pomoćnog trenera, bivša vaterpolistica, bivša reprezentativka u kojoj ne treba trošiti riječi jer dugi niz godina dala je svoj obol među vratnicama hrvatskom vaterpolu, a prije 2 godine preuzela ovu seniorsku momčad Žavka mladosti, prethodno trenirala i one niže uzraste. Vidjeli ste za kratko u fokusu i djelitelje pravde današnjeg dvoboja, Andrej Franulović koji stiže iz Rijeke, također i Ante Bura koji stiže iz Šibenika, to su dva glavna suca za ovaj susret, a kratki fokus i na splitske Jadranašice, Buljac, Terović, Čagalje, Jelena Butić, Magdalena Butić, Janković, Bradašić, Matošić, Tadić, kapetanica momčad Ivana Butić, Barišić, Domina Butić, Ratković i Goreta. To su redom igračice koje Aljoša Kunac doveo u Zagreb koji ima na raspolaganju za ovu drugu finalnu utakmicu i tu su također dvije izmjene, odnosno dva nova imena i prezimena, jer Butić, Domina je nova igračica u odnosu na to prethodno viđeno na poljudskom bazenu, ali mogli se to gledati u našem programu jer prije samog uključenja ovaj prijenos išla je snimka upravo te prve finalne utakmice, da se vi malo podsjetite na ono što ste propustili, ali ukoliko vam je promaklo, u svakom slučaju 12-11 bio je rezultat u korist Jadrana. Nakon peteraca u poljudskom bazenu, prva pobjeda otišla sastavu Aljoše Kunca koji je tamo poštio Alena Vraku sa svog pomoćnika. 8-8 bilo je nakon četvrte četvrtine i tu moram istaknuti tu posljednju četvrtinu, tih posljednjih, pa neću reći 8 minuta, već nekih 4,5, jer tada su mladostašice imale 3 pogotka prednosti, ali jedan blackout svoj vrsti se dogodio baš u razgovoru sa njihovom trenericom Natašom Šerkinić. To je saznala da, rekla je sama, mogu je samo citirati, jednostavno kao da su se ugasile, nisam znala što, kako ih pokrenuti, kako jednostavno vratiti tu razinu izvedbe na onu koja je potrebna da bi se slavilo na toj prvoj utakmici, ali imaju priliku to ispraviti upravo danas. Polako je sve spremno za prvo plivanje po loptu. Tamo je među vratnicama stala Iva Rožić koja će krenuti po tu prvu loptu, po taj prvi napad za mladostašice. S druge strane u kapici s brojem 11 Barišić je igračica koja je u jednakom naumu za sastav Aljoše Kunca. Sve je spremno. Evo nam je prvog zvižduka za plivanje po loptu. Odgovor na to započinje li napad mladost ili Jadrana stiže za koju sekundu, ali Rožić je otklonila bilo kakav naum da Barišić prva stigne do lopte. Uz Rožić u igri Brnetić koja je trenutno u posjedu lopte, na onoj lijevoj strani ista ide ka Medić. Skeline na onoj centralnoj. Na poziciji centra, isprike da se odmah prebacim na vaterpolski žargon i riječnik. Rožić. Na desnom krilu Maše Lulić, vraća ponovno loptu Rožić, otvoren put proslijediti Skelin loptu, ali nije ovo Skelin najbolje doduše ni uspjela zahvatiti. Sekunda do kraja napada i svjesna je Skelin toga, teško da se išta od ove lopte dalje moglo iti napraviti, tako da može doista doplivati Lucija Buljac koja kreće među vratnicama za Jadran. Poslana lopta na desnu stranu, ali Butić Ivana to nije zamijetila, doduše malo je prekratka lopta bila poslana kapetanici Jadrana.
Atica Medvešek čeka na ovoj desnoj strani, kako to obično biva, jednu od svojih suigračica da se okrene po loptu. Lulić pa potom Brnetić, igračica koju definitivno ne želite ostaviti s dovoljno mjesta, vremena i prostora da se namjesti na šut, jer zaista ubojit je šut ove hrvatske reprezentativke, jedno od brojnih u čijim nastupima imate prilike uživati u programu ove televizije. Prvi pokušaj brani Lucija Buljac, odmah pronašla na onoj desnoj strani Jelenu Butić. Prije one prve utakmice vidite da igra je sa ovim steznikom na lijevoj ruci. 4-5 dana prije je zapravo odradila tek prvi pravi trening. Ali rekao je Aljaša Kunac, sada uz nju i Neli Janković koji su na onoj potrebnoj razini nakon povratka od ozljede. Još jedna dodatna snaga za današnji gostujući sastav. Sjajno vidi Barišić Ivanu Butić. Evo prvog pogotka za Jadra Rašice. Kapetanica sastava, najstarija od četiri sestre Butić, koje također sve redom imate prilike gledati u sastavu Jadrana, ali u hrvatskoj reprezentaciji. Lijepo je vidjela tamo Butić, na leđima je ostala Rožić i što se ovdje moglo dogoditi? Pa ili pogodak Ivane Butić ili pak prvi peterac, odnosno prva osobna pogreška za Ivu Rožić da je išla s leđa i ti pokušala napraviti. Dakle, 1-0 za splitski Jadran. Rožić. Lulić. Drži loptu i dalje Lulić, ali dosta daleko. Teško da bi se ovo mogla zvati iti kakva zona ugroze. Šalje Brnetić loptu na lijevu stranu. Jedno mahanje i dobar blok Jelene Butić. Sada smo i pune dvije minute bez pravog pokušaja mladostašica, bez prave preciznosti u završnici za vaterpolistice Nataše Šerkinić. Jelena Butić pogledava prema onoj lijevoj strani gdje je sestra Ivana krenula na uplivavanje. Prati je Skelin, zatvara Skelin, izvukla se sada Janković na vanjsku poziciju. Rožić radi prekršaj. Janković. Pokušava se Magdalena Butić izboriti za poziciju. Dobro to vidi Medić koja se prvo povukla s blokom. Barišić ima 2 sekunde do kraja. Ide ovdje Janković na prekršaj i onda šuti s faula, ali premalo je vremena ostalo. Iva Rožić već loptu izvela, već je doplivala tamo prema 5 metara. Pokušava ovdje izboriti isključenje Rožić i to joj je pošlo za rukom. S brojem 10 isključena Ivana Butić. Kapetanici Jadrana prvo isključenje. Brnetić, Medić. Lopta s lijevo krila na ono desno prema Rožić. 7 sekundi do kraja ovog napada za mladostašice. Medić, evo znaka za povratak, isključene igračice i lijepa dijagonala. Itekako lijep udarac Rije Glasi. Evo prvog pogotka i to s igračicom više za mladostašice. Bravo Ivra, dere se trenerica Nataša Šerkinić. Upravo je ova mlada lijeva krilna igračica mladosti prva pronašla put do mreže Lucije Buljac. Nema se tu što za reći, lijepo naciljano, lijepo pogođeno. Jelena Butić. Eterović. Igra ovdje bez prekršaja. Skelina s rukama gore. Ponovno lopta za Jelenu Butić. Dobro zatvaranje Brnetić tamo one centarske pozicije gdje se Magdalena Butić samo na sekundu uspjela izboriti za poziciju. Ali Janković udarac uputila. Ovdje kažu suci prekršaj u fazi napada. Pa novih 30 sekundi ide za mladosti. To sa igračicom više jer iz igre ide Eterović. Drugo isključenje. Ako gledamo generalno ovaj susret i to oba za igračicu više domaćeg sastava. Rožić prilazi bliže s loptom, šalje loptu ka Brnetić. Nekoliko mahanja Brnetić. S bliže vratnice pokušala Medić, ali dobro je odreagirala Jelena Butić. E sad po pitanju ovih igrača više s jedne i s druge strane moram vam priznati po svom skromnom vaterpolskom iskustvu koje iza mene jako je tu slično. Kada gledate primjerice reprezentativne akcije, ono što se uigrava, dogovara tamo kao i na onim klubskim razinama, bilo u mladosti, bilo u Jadranu. A ovdje će prvu igračicu više imati vaterpolistice Jadrana, jer Brnetić ide van po prvi put u kućicu za isključene igračice. Janković. Tadić. Lopta prema Janković, ova lijeva strana. Više u fokusu po pitanju predaje lopte. Barišić, Jelena Butić, 5 sekundi do kraja i evo novog gola.
Iskoristila je priliku Janković i vraća prednost na stranu Jadrana. Jedno od vaterpolistica, isprike u čijim smo mječima imali prilike uživati baš na ovom bazenu, jer vratit ću vas jedno, pa malo manje od godinu dana unatrag, kada se upravo na bazenu Mladost igralo ono U15 natjecanje. Europsko prvenstvo je bilo u pitanju i Hrvatska je tu također uz Neli Janković kao jednu od istaknutih članica te reprezentacije odradila svoje prvenstvene obaveze po pitanju tog europskog nadmetanja. Ali kako to obično biva i kako to već traje u hrvatskom ženskom vaterpolu, dosta ovih cura koji igraju bilo u 15, u 16, u 17 razinu su i one koje su priključene seniorskoj momčadi s lijeve strane. Ponovno sjajan udarac. Može i prvi put s igračicom više, a može i drugi put na postavljenu obranu nekih par sekundi do kraja napada. Gol za gol i dalje, mi smo na 3 minute i 20 sekundi do kraja ove prve dionice zajedničkog druženja. A morat će itekako pripaziti na ove dijagonale koje šalje s lijevo krila Rija Glas, gostujuće vaterpolistice, konkretno tamo Lucija Buljac i Jelena Butić koja je bila u bloku, odnosno koja je bila zadužena za zatvaranje te strane. Goreta. Jelena Butić prema Ivani Butić, odmah ide na uplivavanje, otvaranje prostora za Goretu. Jelena Butić kao jedini centar jer se izvukla tamo na lijevu stranu Bradašić. Evo sada je uplivavanja Tadić, ali neće uspjeti sa realizacijom ovog napada. Jadranašice dobro čita igru, Latica Medvešek. I odmah vidi tamo u polu kontri do duše Rožić, što kažu suci, prekršaj u fazi napada. I to prekršaj je Nine Medić, tako da ništa od ove realizacije posljednjeg napada za Mladost. Poduzetoj lopti mogu li s druge strane odgovoriti polukontrom Jadranašice. Bradašić puštena sama, Bradašić i dalje maše, ali nedovoljno dobro rješenje u završnici. Lak plijen je bila ova lopta za Laticu Medvešek. Ostajemo na 2-2, ali uz još jedan pogled na upravo ovaj šut. Spremno je to dočekalo bližem kutu, ali nije tu bilo ni prave siline u tom udarcu. Vidjeli smo ranije i preciznosti. Rožić. Krila na krilo i Peterac dosuđen. U kapici s brojem 6 Matea Skelin, jedna od najiskusnijih, ako ne najiskusnija, mogu slobodno tako reći, igračica u redovima Mladosti. Već ni sama ni ona ne zna koliko je sezona iza nje, jedna od brojnih pripadnica u jednom dijelu svoje karijere ženskog vaterpolskog kluba Viktorija. A ovdje nema gola. Rožić je zapucala okvir gola, ovdje spriječio novi pogodak koji bi otišao na stranu Mladosti. Ostaje 2-2, Jelena Butić već šalje loptu prema Janković. Uplivavanje Gorete, da ostanemo na toj temi. Šibenčanki koje su promijenile sredinu, ona konkretno one prošle sezone, upravo Goreti ide lopta i Goreta je ovdje uspjela izboriti još jednu igračicu više za Jadran. U kapici s brojem 7 ide iz igre Medić. Tadić. 8 sekundi do kraja napada. Janković je vraća loptu i za prve dobar pokušaj. Još se može novih 20 sekundi materializirati, ali malo ubrzala sa ovim šutom Bradašić sa onog desnog krila. Bukić. Lijepo vidi Bukić i nije ovo bila baš najbolja izvedba. Ovo je, mogu reći slobodno, s obzirom na također skromno vrijeme provedeno u bazenu sa Mateom Skelin. Njen specijalitet kad je pošaljete ovako loptu, a onda ona iznudi u 90% slučajeva definitivno Peterac. Mi smo ovdje svjedočili onih 10% kada joj to ne uspjeva. Jelena Butić. Jelena Butić sa vanjske pozicije, ali još jednu obranu upisujemo Medvešek.
40 sekundi nas dijeli do kraja prve četvrtine. Svjesna toga i Medvešek poslala loptu tamo za Riju Glas na ovu desnu stranu. Prekršaj Tadić, pa onda pogled prema natrag. Trebali zatvoriti centralsku poziciju, a i tekako treba. Jer, ako ste se pitali zašto, dobili ste odgovor koju sekundu kasnije. Kapetanica Matea Skelin, njen prvi pogodak na ovom susretu za 3-2 u korist Mladostašica. Prva prednost za Mladostašice, 20 sekundi do kraja ove četvrtine, jer Butić je zabila prva, pa je onda odgovorila Glas. Janković ponovno odnijela plus jedan na stranu Jadrana. Glas ponovno poravnala i sada Skelin za 3-2. I mali semafor ne radi, jer 10 na sekundi dijeli do kraja ove dionice. Domina Butić vidi Goretu, ali ovdje nema materijala za peterac, pokazao je to i Ante Bura. Medvešek pod pritiskom, tamo je Skelin zatvorila da do lopte ne može Magdalena Butić, i s tim ćemo završiti priču ovih prvih 8 minuta. Ono što se očekivalo, gol za gol, i ja se nadam iz svoje perspektive što neizvjesnija utakmica, da što dulje možemo uživati uz vaterpolska zbivanja na bazenu Mladost. Ali onaj konkretni odgovor u kom smjeru ide ovaj susret, kažem, i dalje nemamo. 3-2 nakon prve četvrtine. Još ćemo jednom proći samo po pitanju pogodaka Ivana Butić. Glas Janković, Glas Skeline, tako su išle redom strelkinje. A evo nam i one glavne ukupne statistike. Ja ću se koncentrirati na obrane, jer to ranije nisam spomenula. 3 je do sad prikupila Medvešek, s druge strane jednu manje Buljac. Onaj peterac se realizirala nije Iva Rožić, 3 od 7, odnosno 2 od 6, ako gledate golove i udarce kod Jadranašica, ova posljednje spomenuta brojka. 1 od 2 igrač više za Gošće, 0 od 1 za Žavk Mladost. Idemo odraditi naše reklamne obaveze, pa se vraćamo na highlights prve četvrtine. Drugo plivanje po loptu na ovom finalnom susretu, ali ovoga puta prije Rožića dopliva će Tonija Tadić. Ivana Butić. Ide na proplivavanje Čagalja, tamo je Franulović detektirao. Prekršaj vrijedan nove igračice više za Jadranašice. Stipanov ide u kućicu za isključene igračice. Ivana Butić, Domina Butić, zavlačenje na desnoj strani. Pratila je Magdalena Butić, ali nije bio otvoren koridor za dodavanje. Ranije zamijetila je onda njena najstarija sestra da ona može poslati loptu, ali bez prave iskorištene prilike u ovoj prvoj situaciji s igračicom više. Butić radi prekršaj nad Crnički. Crnički sada izvela loptu. Ide Lulić na ono desno krilo. Crnički poslala loptu prema Rožić. Rožić pa Brnetić. Rožić. Rožić maše, ali i ovdje je izostao pravi pokušaj prema Buljac, tako da je dodajemo plus jedan na njenu statistiku obrana na početku ove četvrtine. Barišić. Domina Butić.
Radomina Butić neku bolju opciju kome proslijediti loptu. Barišić, ide lopta za Ivanu Butić, ali nema realizacije i ovdje. Još jedan pogled na ovaj posljednji pokušaj kapetanice Jadrana. Preko gola Latice Medvešek poslana lopta, a Medić je tamo na lijevoj strani imala dosta prostora do koju sekundu. Prekršaj Čagalj, a ovo bi trebalo biti isključenje, da. Kapica s brojem 5, Magdalena Butić ide u kućicu za isključene igračice. Metala tamo Medić prilikom izvođenja ove lopte, a Medić gleda lijevu stranu. 10 je sekundi do povratka isključene igračice. Skrila na krilo nije baš najbolje prošlo, ali Rožić šalje prema vanjskoj liniji. Evo znaka za povratak isključene igračice i nema gola. S lijevo krila išao pokušaj loba. Nakon dvije dijagonale Glas odabrala ovu opciju, ali neće na onoj statistici realiziranih igračica više stajati plus jedan, da se tako izrazim. Domina Butić. Prekršaj radi Brnetić, pa odmah pogled prema sada dvije igračice koje su na centarskoj poziciji, Eterović i Čagalj. Barišić. 4 sekunde do kraja, Barišić ide na šut iz faula i evo gola! Uz pomoć malo promijenjene putanje lopte, Barišić zabija svoj prvi pogodak za 3-3. A da to vidimo zajedno još jednom i iz ovog kuta. Evo gdje je podvalila loptu, gdje je poslala loptu Bruna Barišić za novo poravnanje rezultata. Plus jedan za sad. Najveća prednost koju je bilo jedna ili druga strana uspjela ostvariti. A evo prilike za novi plus jedan za Mladost, jer iz igre ide u kapici s brojem 3 Petra Čagalj. Malo zbrzale, da se izrazim rječnikom, Nataša Šerkinić, jer ona i tekako puno puta upravo tu rečenicu ponovi za svoje igračice, ali popravila je tu prvobitnu pogrešku. Rija Glas i evo njenog trećeg pogotka za 4-3. Djelovalo je prvobitno kao da je tamo propuštena prilika s novom igračicom više, ali sjajno se snašla Rija Glas. Evo te obrane Buljac, pa onda potom, nakon što je Skelin tamo napala golmanicu Jadrana, nakon što ona je izronila, ali već je lopta bila itekako iza njenih leđa, Glas je mogla mirno doplivati natrag na centar i dočekati ovi novi napad Jadranašica. 4-3, dakle nekih 5 minuta i 9 sekundi do kraja takozvanog prvog poluvremena, da se izrazimo nogometnim rječnikom. Tadić. Spušta Tadić prema Ivani Butić, samo obični prekršaj. Tadić, 5 sekundi do kraja, lopta na vanjskoj liniji. Dalje morat će Jelena Butić na udarac iz faula, je blokirala je to Skelin. Ali dobra vijest za Jadranašice, novih 20 sekundi napada ide njima, koje se sad polako pretvorilo u novih, pa 10. Jelena Butić. Barišić. Kao da su bez rješenja u ovom drugom uzastopnom napadu Jadranašice. Ivana Butić ide na otvaranje prostora, na uplivavanje, ali premalo vremena je preostalo da bi se nešto više izvuklo iz ovog posljednjeg napada. Ostala Butić, a Brnetić to zamijetila, pa će ona sačuvati tu takozvanu igračicu koja je Indijanac. Rožić. Ide lopta prema Lulić na ovoj desnoj strani. Lulić maše, Lulić vraća za Rožić. 5 je sekundi do kraja. Čagalj radi prekršaj. Rožić pogledala gdje je točno na kojoj poziciji. Bez obzira na atraktivnost pogotka, ipak u nedozvoljenoj poziciji, odnosno nije iz ove pozicije smjela zapucati Iva Rožić. Ostajemo dakle na 4-3, još polovica puta do kraja druge četvrtine. Jelena Butić. Ide Terović odmah na udarac, ali i ovo spremno dočekuje Latica Medvešek. Lulić.
Lulić vidi suigračicu na ljevom krilu, ali nema gola. Pokušaj broj 2 i ovo je peterac kojeg je još jednom izvodila Matea Skelin. U kapici s brojem 9 pišemo novo isključenje Toni Tadić. Evo tog prvog udarca, obrane Buljace, pa onda potom i situacija iz koje će jedna od mladostašica imati priliku realizirati prvi peterac, jer prisjetit ću vas onoj prve četvrtine kada je Rožić pucala. Nije uspjela pretvoriti taj udarac s 5 metara u pogodak, a sada će to pokušati Kiara Brnetić. Brnetić i nema gola! Brnetić je uspjela tamo iznuditi novu igračicu više, jer Ante Bura kaže isključenje, pišemo Jeleni Butić. Bravo za Luciju Buljac za ovaj obranjeni peterac, ali još novu priliku sa igračicom više imaju mladostašice u idućem napadu. Nekoliko mahanja s lijeve vanjske pozicije i to je gol broj 4 za Rio Glas. Upravo ona donosi plus 2 za sad najveću prednost koja se uspjela stvoriti na ovom susretu na stranu mladostašica. Dva gola u prvoj četvrtini, dva gola u ovoj drugoj također. Goreta. Tomina Butić. Poučene s blokom mladostašice, tamo Skelin, Lulić i Brnetić. A u međuvremenu smo novu obranu dodali na konto Medvešek i ovdje je Goreta uspjela izboriti novi napad za Jadranašice. Idemo još jednom vidjeti njen udarac po toj obrani, doduše iz ovog posljednjeg kuta. Nije bilo te konkretne situacije, ali manje važno. Stipanov ide u kućicu za isključene igračice. To bi trebalo biti njeno drugo isključenje. Evo nam i službene grafičke potvrde upravo toga. Jelena Butić! 5-4 pogotkom najmlađe sestre Butić. Najbolja igračica sastava. Aljoše Kunca, njen prvi pogodak na ovom susretu za smanjenje zaostatka. Krenula je Medvešek u onu suprotnu stranu, lopta je došla iz njene perspektive na ovu lijevu. Brnetić. Rožić. Ako je tamo glavom Skeli na centarskoj poziciji, nije bio otvoren koridor za dodavanje prema njoj. Medić, Brnetić. Spokom izlazi Magdalena Butić, Brnetić! Sjetite se tamo u prvoj četvrtini što sam rekla, niti joj ostaviti prostora, niti vremena, Rite, kako će to iskoristiti. Kiara Brnetić, uvjerili su se u to Jadranašice i ako se sjećate onog susreta koji se igrao u Zadru, kada se igralo finale kupa u kojem su slavile mladostašice, doduše sve ostale međusobne dvoboje su kao pobjednice izlazile Jadranašice kada pričate o prvenstvu, ali taj kup uspjele su uzeti vaterpolistice Nataša Šerkinić, jasno sa Kiarom Brnetić kao najboljom igračicom. Jelena Butić i ovdje čisto oduzeta lopta bez prekršaja. Juri u kontru, Iva Rožić ima tamo situaciju 3-2, jer osim Butić ovdje Goreta ide u zatvaranje, ali još jedna mladostašica na onoj suprotnoj strani. Ide lopta na lijevo krilo. Uspjela se vratiti Matošić, ali ovdje je bila malo pregruba u ovom posljednjem prekršaju, tako da i ona ide po prvi put van igre u kućicu za isključene igračice. Roguj. S lijevo krila lopta ide na onu desnu vanjsku poziciju gdje je Rožić. Ponovno Rogulj. Rogulji brani Buljac. Minuta i 30 sekundi do kraja druge četvrtine. 6-4 svjetlina semaforu bazena mladost. Plus 2 u korist mladostašica, za sad i dalje najveća ostvarena prednost Goreta.
Domina Butić. Spuštanje do Magdalene Butić, ali gola nema. Rožić. Lulić. Ide Rožić u nešto opasniju zonu šuta. Brnetić. Na liniji dodavanja Ivana Butić. Ivana Butić ima čisti otvoreni put za 1-1 sa Laticom Medvešek. Vidi li to Buljac? Vidi Jelena Butić. Šalje loptu. Brnetić je na leđima. Ivana Butić. To je isključenje za Kjaru Brnetić. Njeno drugo isključenje, ali propustit će priliku Jadra Našice iti stati ovdje u pravu formaciju sa igračicom više. Čisto oduzeta lopta, Medvešek odmah potom. Svjesna i ona da ima još nekih 20 sekundi do kraja ove četvrtine. Poslala do prve najbliže su igračice i što kažu ovdje suci? Prekršaj u napadu radi Nina Medić. Jelena Butić, nekih 12 sekundi nam je preostalo do kraja ove četvrtine. Magdalena Butić i još jedan promašaj pisujemo na konto Jadra Našica. 5 sekundi do kraja, Medvešek prema svojoj protivnici među vratnicama i to će biti to od ove dionice. Dakle, na koncu druge četvrtine, 6-4 u korist Mladost Našica. Idemo odraditi naše obaveze prema našim sponzorima, pa se onda vraćamo jasno na bazene Mladosti. Malo ćemo još pogledati one najbolje trenutke ove četvrtine. I evo nas natrag na bazenima Mladost, evo nas natrag pred posljednjih 16 minuta ovog drugog finalnog susreta između vaterpolistica Mladosti i splitskog Jadrana. Dok vi gledate ukupnu statistiku, ukoliko ste se tek sad uključili u ovo naše zajedničko druženje. Ono što ste propustili u prve dvije dionice je to da je zapravo bilo gol za gol većim dijelom do ove druge dionice, do druge četvrtine, kada su plus dva u dva navrata imale vaterpolistice Mladosti. Vratit ću se na jednu rečenicu koju je trener Jadrana Aljoša Kunac rekao uoči ovog susreta, ponovio i meni kada sam išla po one posljednje informacije prije prvog plivanja po loptu, a to je da će slaviti sastav koji bude imao manje pogrešaka i to je vrlo vjerojatno točno, ako vjerovati po ovom što smo vidjeli do sad, ukoliko nas ništa sport ranije nije naučio, jer dosta prilika su imale upravo njegove igračice kada primjerice izbore igračicu više, kao što je bio ovaj posljednji slučaj prije kraja prve četvrtine. Dok vi gledate i tekako poznata lica također u fokusu koja su stigla ovdje na ovu drugu finalnu utakmicu uz rub bazena. Da se vratim na to što sam spomenula ranije. Ili bi se lopta odbila pa bi imale novih 20 sekundi napada, pa je onda išlo nekako brzo nerezonsko rješenje, nekakav udarac koji nije bio ni blizu prave opasnosti po gola kojeg čuva Latica Medvešek.
Tako da te dvije, tri istaknute situacije moram definitivno još jednom posebno napomenuti, jer da se recimo dvije takve situacije nisu dogodile da se odabralo nekako pametnije rješenje, da se izrazim rječnikom trenera i trenerica, možda bi i tu bilo novih, recimo 6-6, možda bi tu bilo poravnanja rezultata, ali pustimo to što bi bilo, kad bi bilo. Novo plivanje po loptu odrađeno, sa 6-4 ulazimo u ovu četvrtinu u korist Mladostašica, a prvi napad imaju Gošće. Prvi napad, a bome i prvi pogodak. Sjajan udarac Neli Janković sa ove lijeve strane i njen drugi pogodak na ovom susretu smanjuje deficit u odnosu na domaće vaterpolistice. Stipanov. Neka še Nada Rožić radi Janković. Stipanov pa Medić. Ponovno Stipanov, lopta i dalje na ovoj vanjskoj liniji. Čeka se da se Skelin oslobodi, odnosno da uhvati poziciju, pa onda i nju mora tražiti lopta. Pokušala ovdje iznenaditi Medić svojim udarcem, ali ništa od toga. Plus jedan obrana na stranu Lucije Buljac, koja čeka jednu od suigračica da se otvori po loptu. Ivana Butić to čini upravo sad. Eterović. Jelena Butić. Uplivava Eterović na onu suprotnu vratnicu. Janković. 3 su sekunde do kraja. Janković ide na udaraca. Blok je digla Mateja Skelin. Detektirao je tamo Andre Franulović. Prekršaj u fazi napada, tako da Ivana Butić također šalje svoje suigračice prema naprijed u fazu napada. Dere se, pliva je, jer bilo je tamo pa nekih sigurno 6-7 sekundi da su bile s igračicom više, a nije ovdje niti stigla odreagirati Lulić. Janković uputila loptu, no nema promjene rezultata. Latici Medvešek pišemo novu obranu, ostajemo na 6-5, tamo leteću izmjenu odradile domaće vaterpolistice i Petra Bukić je ušla u igru. Rekla sam to na samom uvodu, igračica koja je pojačala sastav Mladosti za ovaj susret, odnosno konkurenciju za ovaj drugi finalni dvoboj. Spuštanje lopte na centra i sjajna akcija. Sjajna akcija, još se jednom lijepo pronašla Skeline koja vraća plus 2 na konto Mladosti. Treba istaknuti i ovu loptu koju je poslala Aurona Stipanov. A krivo je stala definitivno Jelena Butić po njenom pozicioniranju, ako je tamo bila njena sestra Magdalena, prva najbliža uz lijevu stranu, koja je također više gledala ka zatvaranju Skeline negoli čuvanju one desne krilne igračice Mladosti. Svejedno, ništa ovdje nije uspjelo zaustaviti Mateju Skeline na putu do tog novog vodstva od plus 2. Ivana Butić. Eterović. Uplivavanje Ivane Butić. Prati se to lijepo s lijevo krila i evo i nagrade za to, jer Ivana Butić uspjela ovdje izboriti novi peterac. A da ostanemo na light motivu broja 5, Iva Rožić u kapici s upravo tim brojem zaradila svoje prvo isključenje. A realizirat će, odnosno pokušat će realizirati Jelena Butić ovaj peterac i počet će za rukom upravo takav epilog priče. Drugi njen pogodak na ovoj utakmici za 7-6. Gol za gol kao i ono je prvoj četvrtini, ali i dalje prednost još od onog pogotka kojeg je zabila Skelin od te mini serije kada je bilo 2-0 na koncu prve četvrtine. Zapravo prednost drže Mladostašice, bilo onu minimalnu, bilo pak plus 2. Stipanov. Roguj.
Okrenuta Skelly na drugu stranu, pa bi jasno i lopta trebala ići tamo, jer ovakve lopte su i tekako riskantne i najčešće završe oduzimanjem posjeda. Ivana Butić je ponovno odradila dobar dio posla jer isključila je tamo Stipanov. Njeno treće isključenje, treća osobna pogreška, što znači da na Auroru Stipanov više ne može računati Nataša Šerkinić. Idemo vidjeti mogu li Jadra Našice poravnati rezultat. Barišić šalje loptu na lijevo krilo i nema gola. Branila Medvešek, a evo i znaka za povratak isključene igračice. Umjesto Stipanovu igru je ušla Alka Lulić, koja sad i ide lopta, dok smo mi još jednom gledali ovu posljednju nerealiziranu situaciju s igračicom više. Glas. Ide na uplivavanje s desne strane Lulić. I Skelin je tamo uspjela do nove igračice više. U kapici s brojem 5 Magdalena Butić ide iz igre. Magdaleni Butić, isključenje broj 2, tako da je ona za sad jedina igračica kojoj prijeti ona treća i posljednja osobna pogreška za ovaj susret. 4-2 formacija s igračicom više, za mladost Bukić zavlači, Bukić šalje loptu na suprotnu stranu, ali 3 su sekunde ostale do kraja. Glas! Rija Glas i još jedan njen pogodak za 8-6. A ta rečenica, još jedan pogodak, će vam imati itekako značenje kada vam kažem da je u pitanju njen peti na ovom susretu, osim nje. Dva su još dodale Matea Skelin i onaj jedan pogodak Kiare Brnetić. Na svojim leđima, apsolutno. Ovaj napadački učinak do sada iznijela Rija Glas, tako da novih plus 2. Ide na konto Mladost Ašica. Ivana Butić. Jelena Butić prema Barišić. Jelena Butić, spuštanje na centra, ali nije uspjela tamo Eterović. Ni do onog takozvanog običnog prekršaja, a kamoli neke strože kazne. Medvešek, otvorila je se Bukić, otvorila se tamo i po loptu Roguj. Medić. Crnički sada na onoj centarskoj poziciji, malo povučenija, prvobitno Čagalj, pa onda izlazak s blokom na svoju igračicu. 4 sekunde do kraja, Bukić ide na udarac, ali spriječila je daljnu putanju lopte Jelena Butić. Barišić. Gleda Barišić ima li koga u kontri, ali za sad sve zatvoreno. Svi koridori za dodavanje, možebitno prema naprijed. Jelena Butić. Barišić. 7 sekundi je do kraja napada. Domina Butić ide na uplivavanje. Ivana Butić, ali pored gola. Šalje loptu kapetanica Jadrana. Pored ove desne strane iz perspektive Latice Medvešek, tako da njena intervencija ovdje nije bila potrebna. Medić. Na suprotnoj strani sama je tamo za a nekih 5-6 sigurno sekundi vremenskog perioda bila Rija Glas, ali nije ju lopta pronašla. Izlazi Glas nakon uplivavanja Bukić na onu vanjsku poziciju. 7 sekundi do kraja napada, Medić pa Rožić, ponovno Medić, Bukić odmahuje glavom, morat će sama Medić ići na realizaciju, ali ostajemo na 8-6. Pliva prema naprijed po ovoj desnoj strani bazena Eterović. A tek sad zapravo u onoj pravoj fazi napada, u pravoj postavi u fazi napada Jadra Našice, Barišić. Udarac sa ove lijeve strane i Čagalj omogućila još jednu obranu na konto Medvešek. Bukić. Glas. Dobre upute je dobila tamo igračica koja je na onoj bekovskoj poziciji. Crnički napravila evidentno prekršaj u fazi napada, jer ono što sam htjela reći, zapravo igračica ostala s leđa,
A treba jasno doći ispred svoje protivnice koja igra tu centarsku poziciju da bi lakše zatvorila, posebice ako se radi o igračici koja nije nominalni bek kao što je ovdje bio slučaj. Čagalj. Vraća loptu Jelena Butić. Čagalj prema suprotnoj strani za Eterović. Eterović spustila prema centru, ali dobro je bila postavljena Rožić. I ovdje jedan prikaz kako igračica koja nije nominalno po vokaciji bek može dobro zatvoriti svoju protivnicu. Bukić. Glas. Leteće izmjene odrađene, pa je tamo na desnu stranu uplivala Skeline natrag na svoju poziciju. 5 sekundi do kraja. Bukić vraća unatrag za Riju. Glas. Glas. I da, da. Veliki pljesak sa tribina bazena Mladost, jer pogledajte s koje je udaljenosti, s koliko vremena do kraja napada loptu u mrežu po šesti put poslala Rija Glas. Kada vam jedna igračica iznese 2/3 ukupnog učinka u fazi napada u jednoj finalnoj utakmici, to vam dovoljno govori o kvaliteti, da vam ništa drugo nije rekla do sad. A vjerujem da gledatelji ispred malih ekrana i veliki ljubitelji jasno vaterpola itekako dobro poznaju ne samo nju, već i sve preostale cure koje igraju ovu finalnu seriju, ali generalno cjelokupno prvenstvo Hrvatske ove sezone. Goreta. Barišić. Dopuštena realizacija je ovog vrlo vjerojatno posljednjeg napada, jer ostalo je nekih 15 sekundi. Pliva u kontru Rožić, prati je s druge strane Skelin. Skelin tamo u duelu s Janković. Skelin i ide lopta, ali Janković i Barišić koja se vratila pomoći. Onemogućit će daljnu predaju lopte. Šut, šut, deru se sa klupe Jadrana. A ovo je posljednji udarac Tonije Tadić. Biće ono s čim zaključujemo priču treće četvrtine. Dakle, 9-6 u korist Mladostašica, najveća prednost koju su uspjele ostvariti do sad upravo u ovoj dionici. Vidjet ćemo što će za ovu četvrtinu posljednjih 8 minuta osmisliti Aljoša Kunac za svoje igračice koje su evidentno i pale u ovoj trećoj četvrtini, a uz jasno i poseban, vjerujem, fokus prema igračici koja je, kao što sam rekla i ranije, zabila 6 golova od 9 koliko je zabila Mladost sve ukupno, tako da 9 od 22, odnosno 41% realizacije šuta za Mladost, 6 od 22, odnosno 27 za Jadranašice, 9 obrana za Laticu Medvešek, s druge strane 6 za Luciju Buljac. 3 izgubljene lopte s jedne strane, plus 3 dodajte na tu brojku i dobit ćete konačnu izgubljenih lopti kod Jadranašica, tako da u svakom slučaju ono što je itekako evidentno i nema potrebe posebno ponavljati, posebno isticati, to je taj manjak zapravo i rješenja u fazi napada u samoj završnici za vaterpolistice Aljoše Kunca. Vidite se to itekako dobro po ovoj brojci, od manje od 30% realizacije šuta do sada, tako da to je nešto što mora biti na višoj razini ukoliko misle u ovoj posljednjoj četvrtini preokrenuti stvari u svoju korist, ukoliko misle po prvi puta u klubskoj povijesti i slaviti ovaj trofej, odnijeti kući u Split. Ukoliko to ne bude slučaj, onda jasno idućeg tjedna se ponovno u programu Sportske televizije družite uz treću utakmicu finalne serije prvenstva Hrvatske za seniorke, pa ćemo onda tamo dobiti onaj konačni epilog priče ovog sezonskog izdanja prvenstva, ali neće biti prvi put ukoliko Jadrani ubaci u brzinu više upravo u posljednjih 8 minuta, jer sjetite se samo one prve utakmice finala. Plus 3 je baš i tada bilo na kontu vaterpolistica Nataše Šerkiniće, pa su uspjele doći do 8-8 i onda konačno do onih peteraca i nakon raspucavanja istih onu prvu pobjedu u seriji zabilježile su Jadranašice. Gledamo li takav scenarij sada, pa saznaćemo za nekih 8 minuta, barem u kojem smjeru ide. A da vidimo u kojem smjeru ide i prvo plivanje po loptu sa one desne strane iz moje pozicije. Lulić sa ove lijeve, pak Tadić. Zvižduk za posljednje plivanje po loptu smo dobili. Tadić djeluje iz ove pozicije brža, tako će i biti. Tadić. Eterović, Jelena Butić na onoj strani, Goreta uz Janković. I
Barišić mi ovdje nedostaje da kompletiramo prvu postavu za Jadranašica u ovoj četvrtini. Rožić igra bez prekršaja. Janković šalje prema Jeleni Butić. Barišić. Barišić čeka Goretu na onoj poziciji na 2 metra. Puno bolje je bilo ovo proslijediti Jeterović, pa onda i Goreti. Istek napada i ovih jasno 30 sekundi u ovoj četvrtini. Prvih 30 sekundi zapravo za Mladostašice. Bukić, Medić, tamo je na onoj desnoj strani. Alfirević, Skelin i nedostaje mi ovdje Lulić. Da bi onda kompletirali uz Rožić, jasno, koja sad ide na sjajan dribling. Prvu postavu za Mladost, sjajan potez Ive Rožić, s kojim je isključila u kapici s brojem 14 Goretu. Njeno prvo isključenje, prva igračica više za Mladost u ovoj dionici. Rožić, uplivavanje s vanjske pozicije, Medić. Skelin se izvukla na ovoj bližoj vratnici. Mala je gužva bila tamo s obzirom na pozicioniranje igračica Mladosti. 5 sekundi do kraja i evo novo gola. Neću ništa dodavati niti oduzimati, samo ću reći kapica s brojem 8, Rija Glas. Da se dodjeljuju nekakve nagrade nakon ove utakmice za najbolju pojedinku, definitivno bi onu za najbolju igračicu odnijela Rija Glas. Da još jednom rezimiramo, gol broj 7, a 10 ih je sve ukupno zavila Mladost do sad. Ne mogu se sjetiti i zaista trebalo bi onako ozbiljno razmisliti kada je zadnji put neka igračica imala jednu ovako dominantnu izvedbu u nekoj utakmici finalne serije. Bradašić, Jelena Butić, Goreta. Goreta ide na mahanje, Goreta ide na udarac, ali gola nema. Plus 4, jasno, najveća prednost, najveća zaliha koja se uspjela napraviti do sad u korist Mladostašica. Može li to postati plus 5, Medić. Glas. Ponovno Medić, Medić vidi Skelin, Skelin je zbori na lovu igračicu više, Goreta ide po drugi put u kućicu za isključene igračice, a timeout je zatražila Nataša Šerkinić. Da vidimo koliko dobro zamisli Nataša Šerkinić mogu njene igračice pretočiti u djelo u bazenu. Upute za ovu akciju s igračicom više su dobile. Na ovoj vanjskoj poziciji su Brnetić i Medić. Lijeva strana Rožić na onim vratnicama, prije svega Skeline na onoj suprotnoj strani Glas. 5 sekundi je ostalo do kraja ovog napada za Mladostašice. Rožić uz poprilično težak kut i prostor za manevar. A vidite kako je teška obrana za Luciju Buljac. Pogledajte gdje je naciljala i kako je obranila uopće Buljac. Ivana Butić s druge strane i evo gola iz kontre. Evo gola iz kontre, itekako važnog, itekako potrebnog za Jadranašice. Drugi pogodak kapetanice Jadrana na ovom susretu. 10-7 svijetli na semaforu bazena Mladosti. Mladosti.
Brnetić. Medić. Dobro zatvaranje. Skelin za sada. Goreta tamo s blokom povučena. Vlas. Vlas i nema gola. Malo puta je takva rečenica otišla u eteru. Dosadašnjem dijelu zajedničkog druženja. Jelena Butić vidi tamo na desnoj strani svoju suigračicu. Bradašić je išla u kontru. Eterović. Prekršaj nad Eterović. Pa, dosta još vremena za realizaciju ovog napada. Bradašić. Eterović ide na oplivavanje. Izlači se Bradašić i dalje s loptom. Šalje istu prema Jeleni Butić. 5 sekundi do kraja napada. Igra Rožić bez prekršaja. Ne može Jelena Butić do željenog prekršaja, pa će pokušati na ovaj način. Evo nove prilike i evo novog gola. Iskoristit će Goreta ponuđeno i smanjiti još zaostatak nad Mladostašicama. Prvi njen gol na ovoj utakmici. Vidite reakciju Latice Medvešek. Mini serija od dva vezana pogotka. Prije svega Ivane Butić, pa onda sada i Gorete. Ali hoće li biti dovoljno za taj potpuni preokret, zapravo opće hvatanje ovog zaostatka, a onda potom i kažem taj preokret u korist Jadranašica za njihovu prvu titulu. Nekih 4,5 minute nas još dijeli do kraja ove četvrtine, do kraja ovog drugog susreta u sklopu finalne serije. Nema točne lopte za Skelin. Dobro su odradile one defanzivne zadaće. Ponovno Juri Ivana Butić u kontru. Imali ovdje snage za realizaciju. Ivana Butić ide na peterac i ovo isključenje pišemo Kjari Brnetić. E sad, njeno treće i te kako veliki problemi za Natašu Šerkinić, jer jedna od ponajboljih igračica, najboljih u onom smislu također i samog šuta, snage, siline, preciznosti je završila svoj nastup u ovoj drugoj utakmici finalne serije. A ovaj peterac mogao bi donijeti samo jedan gol za ostatka za vaterpolisticama Mladosti. Ide na zadatak Ana Goreta. Oči u oči sa Laticom Medvešek. Goreta ili Medvešek? Goreta! Dva njena vezana gola za nastavak serije. 3 uzastopna gola Jadranašica i sada se otopila ta prednost. Sada smo, nakon što smo ovu četvrtinu ušli sa 10-6, oni prvi pogodak zabila je Rija Glas, sada smo na 10-9. A još je malo više od polovice vremena predviđenog za ovu posljednju četvrtinu ispred nas. Rožić. Robu. Medić. Rogulj na desnoj strani. Rogulj puca, ali brani Buljac. Odlična obrana Lucije Buljac. Ide tamo u presing, ide u pritisak nad golmanicu Jadrana Skeli. S obzirom da je Ivana Butić izašla, da je dobila poštedu barem koji napad, vjerujem, ali neće ni to biti dugog vijeka. Nije tamo bilo niti jedne igračice Jadrana u kontri, tako da na postavljenu obranu ovdje kreću Jadranašice. 9 sekundi do kraja ovog napada. Jelena Butić ide više prema onoj lijevoj strani, vraća loptu prema Janković. Bez prekršaja igraju Mladostašice, što se pokazalo kao dobar recept, jer evo još jednog oduzetog posjeda lopte Gošćama. Skeli. Rogulj. Izašla tamo Goreta u pressing nad Riom Glasa, kako i ne bi. Da, ostane ta brojka na tih samo 7, pod navodnike samo postignuti golova. Bukić. Bez prekršaja pokušala Bradašić. Bukić prema Skelin. Skelin zapucala, ali ne da mrežu Buljac. Ne da svoju mrežu u ovoj četvrtini. Samo ona jedan gol Glas završio iza njenih leđa u ovoj posljednjoj dionici. Jelena Butić. Tadić. Jelena Butić. Tamo uz Janković mali nesporazum, ali ostaje posjed kod Jadranašica. Janković. Bradašić. Bradašić s krila na krilo i dobar blok.
Nema pokušaja broj 2, ovaj put bolja reakcija na toj liniji 2 metra. Bukić je prva, pa onda tamo i Skelin još dodatno pripomogla da ne bi bilo one situacije onakvog epiloga priče kada je Goreta zabila onaj gol po bloku, upravo jedna od mladostašica. Glas. Bukić. Medić. Medić i vratnica ovdje spasila Jadran. Skelin i pokušaj broj 2, nema gola. Da ste samo mogli vidjeti reakciju Aljoše Kunca. Šaka stisnuta, podignuta, visoko u zrak i ajmo upute svojim igračicama, jer ovo je prilika da dođu do 10-10 ukoliko se realizira ovaj napad. Eterović gleda prema desnoj strani gdje je Bradašić. Bradašić pušta na sama, Bradašić traži suprotnu stranu Jelenu Butić, ali nema onog željenog scenarija za Jadranašice da izbore tamo udarac sa linije 5 metara. Bukić. Minuta i 12 sekundi ostalo je do kraja ove utakmice. Bukić puštena, Bukić prilazi ovdje nešto opasnije u zoni šuta. Nema prekršaja nad Bukić. Bukići. Ostajemo na 10-9. 60 sekundi nas dijeli do kraja ove druge utakmice finalne serije. I timeout jasno očekivano zatražio Aljoša Kunac. Svjetlina semaforu bazena Mladost u Zagrebu. 57,7 sekundi nas dijeli do kraja ove utakmice. Napad za onih 10-10 i za još jedno možebitno ovisno toj posljednjem učinjenom, odnosno tom posljednjem napadu, onda Mladostašica koji će uslijediti, ovisi hoćemo li gledati raspucavanje peteraca i u ovoj utakmici finalne serije. Ali da ne skačemo pred rudo, idemo prvo vidjeti što mogu Jadranašice, koje su upute i kakva će izvedba generalno biti onog što je zatražio Aljoša Kunac nakon ove minute predaha. Jelena Butić. Goreta. Barišić. Goreta prilazi prema ovoj lijevoj strani. Izvukla se Barišić. Barišić pušta na centra i evo igračica više. Magdalena Butić izborila novu igračicu više iz igre. Drugi put izlazi Iva Rožić. Barišić. Janković. Barišić prema Janković na desnoj strani, Dešnjakinja, ali neće ni to smetati. Neće ni to smetati jer Janković će zabiti sa te desne krilne pozicije. Ono što sam htjela reći ranije, nezgodna pozicija za neku od igračica koje nisu kao Bruna Barišić ljevoruke. Evo još jednom gdje je naciljeno. To ovaj bliži kut mreže Medvešek, stala je u toj strani, odnosno pokrivala je upravo tu stranu latica Medvešek, ali nije uspjela zaustaviti ovaj pogodak za 10-10. Minutu odmora onda zatražila i Nataša Šerkinić. I Nataša Šerkinić i Marko Čurić, njen pomoćnik, njen dio stručnog stožera, tamo daju posljednje upute Mladostašicama. Posljednji vrlo vjerojatno napad ukoliko se ne dogodi nekakva baš kardinalna pogreška, pa onda može biti neka kontra koja može uslijediti. Ali vidjet ćemo koliko još vremena točno preostalo za to. Čekamo da iscuri ovo vrijeme predviđeno za minutu predaha. I što kaže vrijeme, 29,6 sekundi. Pa da vidimo. Glas.
čvrst pressing odmah igračica Jadrana, opet očekivano. Rožić, dobro zatvara Ajterović, Skelin pogledava Jelena Butić, treba li tamo pri pomoći zatvaranju, također i Barišić. 12 sekundi do kraja utakmice, lopta ponovno pronalazi Rožić. Medić, s blokom igra Barišić, povukla se Ivana Butić, odnosno pokušala doći do lopte. Medić, ne da Buljac. 2 sekunde su ostale do kraja, novu minutu odmora je zatražio Aljoša Kunac. Traži tamo trener Jadran Ašica da se vrati vrijeme koje je curilo dok se nije ovo i službeno uvelo da ide minuta predaha za gošće ovog finalnog dvoboja. Manje od 2 sekunde do kraja. Jelena Butić ide na šut i blokirala je to Skelin. Dakle, 10-10 nakon ovog osnovnog dijela ovog susreta, nakon 4 četvrtine. Jasno, tu naše druženje nestaje. 8-8 bilo je nakon 4 četvrtine onog prvog finalnog susreta, sada 10-10 i jednak epilog priče kao i u toj prvoj utakmici, a to je da ćemo nakon raspucavanja peteraca saznati hoće li u finalnoj seriji nakon 2 susreta stajati 1-1, odnosno po jedna pobjeda sa svake strane, ili će pak splitski Jadran prekinuti dominaciju Mladostašica. S obzirom da taj dogovor s jedne i s druge strane, ja ću vas malo vratiti na one najbitnije statističke podatke, jer 13 naslova prvakinja imaju vaterpolistice Žavka Mladosti. Uz to također i pogled na ukupnu statistiku dok idu ove preostale statističke informacije. 9 naslova ima Pošk, odnosno Bura iz Splita, i jedan naslov otišao je u ruke Primorje Erste banke vaterpolistica koje stižu jasno iz Rijeke. 5. finale za Jadran Ašice, ali nikada se nisu uspjele okititi naslovom prvakinja Hrvatske. I sada se sve svodi na ove udarce s linije 5 metara, sve se svodi na ovih pa nekoliko minuta koji su ispred nas. No to ne znači da staje vaterpolo u programu Sportske televizije. Iskoristit ću priliku s obzirom da još nemamo tamo definirano tko ide pucati, odnosno s koje strane ćemo krenuti prvo, da vas podsjetim da je nakon ove utakmice u programu Sportske televizije i onaj susret u kojem ćemo saznati epilog priče za 3. mjesto, odnosno plasman po pitanju 3. mjesta u konkurenciji seniora na ovo sezonskom izdanju prvenstva Hrvatske. Vaterpolisti Mladosti i vaterpolisti Primorja su u pitanju kada pričamo o tom susretu koji je na rasporedu od 18 sati. Barišić, Janković, Jelena Butić, Goreta i čini mi se da je tamo, osim Ivane Butić koja je uz suca Antu Buru i kapetanicu Mateu Skelin, da je zaronila malo čas u kapici s brojem 5 Magdalena Butić. Tako da su to igračice koje su ovdje ostale na sredini uz rub bazena. Skelin se pridružila tamo Medić, Rožić, Bukić. I čini mi se da je Rogulje tamo igračica koju pokušavam locirati, odnosno detektirati. Sve u svemu. Goreta ide prva, oči u oči sa Laticom Medvešek. Prve
Zagrebe pucaju Jadra Našica, ali Goreta nema. Potrebno je sredstvo za izvođenje ovog peterca, pa će sada to riješiti Andrej Franulović. Goreta ili Medvešek. Evo zvižduka i evo i gola! Goreta za plus jedan na stranu Jadrana. A tamo s druge strane Skelin ide u naum poravnati rezultat u ovom raspucavanju peteraca. Buljac jasno među vratnicama. Pa da vidimo što može kapetanica mladosti može zabiti. Ista meta, isto odstojanje, reklo bi se žargonski. A ovoga puta za taj plus jedan na konto splitskog Jadrana na zadatak ide Neli Janković. Janković puca, Janković zabija. Jedanaest-dvanaest u korist Jadra Našica. A s druge strane spremna je Nina Medić. Medić, još jedan gol. Dvanaest-dvanaest. A za Jadrane iduća izvođačica. Na liniji 5 metara je Bruna Barišić. Barišić ili Medvešek? Barišić, Barišić! Trinaest, dvanaest za Jadran. Iva Rožić već spremna sa druge strane. Rožić, još jedan gol. Priželjkivala sam neizvjesnost. Pa vidite kako se vratilo višestruko. Jer niti jedna od igračica koje su do sada izvodile 11 terce, 5 terce, nije promašila. Novi peterac, nova izvođačica Magdalena Butić spremna na 5 metara. I Butić zabija. Prva od sestara Butić koja je stala na liniju 5 metara. Nastava taj niz nepogriješivosti, odnosno preciznih udaraca kako već želite. I s druge strane odgovara Rija Glas. Četrnaest, četrnaest. Jelena Butić. Iduća izvođačica za Jadran. I vraća tamo jasno Medvešek na liniju. I Butić neće zabiti. Butić je propustila priliku, plus jedan odnijeti na stranu splitskog Jadrana. Prva pogreška kada gledamo ovo raspucavanje peteraca. I s druge strane Petra Bukić. Ako Bukić zabije, a zabila je, može ovdje početi veliko veselje na tribinama zagrebačkoj mladosti, odnosno bazena na Savi, jer nakon raspucavanja peteraca pobjeda ide na stranu Žavka Mladost. Propustila je realizirati svoj peterac Jelena Butić. Sve je ležalo na leđima Petre Bukić, koja inače nije u onolikom intenzitetu u svijetu ženskog vaterpola kako je bila i prije kao igračica, kako na onoj klubskoj razini, tako i reprezentativnoj, ali itekako se odazove kada su u pitanju utakmice, kada može dati svoj obol, kada jasno ima i vremena za to, jer i sami znate kako je priča po pitanju ženskog vaterpola. Prvo one akademske obaveze, pa one poslovne, nažalost, udan je velik broj cura van bazena, ali Bukić je jedna od onih koja je tu i dalje.
više manje jasno kažem kako joj vrijeme dozvoljava. Upravo je ona ovdje zapečatila tu pobjedu prvu u ovoj finalnoj seriji za mladostašice, tako da ona prva utakmica na Poljudu, pobjeda Jadrana, prva utakmica odigrana ovdje na bazenima Mladost, prva pobjeda vaterpolistica Mladosti, što znači da u srijedu, čini mi se također od 16 sati, pratite još jedan susret u sklopu finalne serije prvenstva Hrvatske za seniorke, u kojem ćemo onda i okruniti ovo sezonske prvakinje. Prvi naslov za Jadron ili pak nastavak tog niza, osma sezona za redom u kojoj će mladostašice dignuti trofej. Odgovor stiže, kažem, u srijedu idući tjedan. A do tad, do idućeg zajedničkog druženja i do iduće utakmice koja je, kažem, na rasporedu od 18 sati kada vaterpolisti Mladosti i Primorje odmjeravaju snage u utakmici za treće mjesto. Lijep vam pozdrav!